Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan tjedni izbor. Ovo su vijesti koje su obilježile tjedan. Tjedan započeo uskrsnim ponedjeljkom, blagdanom i neradnim danom u Hrvatskoj. Uskrsni ponedjeljak boga društvenim događanjima, organizirano uskrsno jahanje u Slobodnici Smotra folklora. Tri brodska amaterska kazališta i jedno gostujuće nastupili na 17. smotri kazališnih amatera Brodsko-posavske županije. Hrvatska ženska rukometna reprezentacija izborila nastup na svjetskom prvenstvu. U uzvratnoj utakmici u Slavonskom Brodu pobijedila Slovačku 31-18. Tjedan je započeo uskrsnim ponedjeljkom, blagdanom kojim se vjernici spominju puta uskrslog Isusa u Emaus s dvojicom učenika koji su ga prepoznali tek naknadno kada je lomio kruh. Uskrsni ponedjeljak je službeni praznik i neradni dan u gotovo svim europskim državama, a tako je i u Hrvatskoj. Ponedjeljak je početak tog puta i mi vidimo da upravo slika tog puta je slika puta Isusa na putu sa svojim učenicima, sa dva učenika u Emaus. Što se događa na putu Emaus? Isus malo po malo, kao Samarijanki na Zdencu, u Ivanovu evanđelju su tako lijepe slike, malo po malo otkriva svoje tajstvo. I taj put koji do Emausa predstavlja i put vjere, Isus tumači da je on taj kruh i da je živ. I onda im tumači po pismima i jedna simbolika i lijepa slika kaže, njima se otvoriše oči kad je lomio kruh. Na uskrsni ponedjeljak u Velikoj Kopanici održano je po prvi puta uskrsno jahanje. Okupila je ova manifestacija velik broj jahača, žitelja općine, ali i posjetitelja iz čitave Slavonije. Mi smo novo osnovani konjički klub Vranac iz Velike Kopanice. Ima nas 25 članova. Ovo nam je prvo uskrsno jahanje, svima je pokladno. Mi smo natjeli napraviti uskrsno jahanje i posvetu jahača i konja. Ima nas dosta, ima je odazvalo se koliko smo i planirali, 40-ak jahača. U Drenovci je bio stari pučki pjesnik Čađuka Galović. On je napisao, za svaku priliku je napisao pjesmu. Tako isto za konje kad je prodao zadnju kobilu. Onda je rekao ovako, zauvijek se ja rastajem s tobom, svojim vriskom rekla sam i s Bogom. I štale te ja izvodim sada, ali srca i duše nikada. Znači to je jednostavno ljubav. Kad smo vidjeli poziv da je udruga objavila da pozivaju na uskršnje jahanje, odlučili smo se odazvati jer ljubav prema konjima, idemo od razi gdje god možemo i gdje god stignemo otići. Na dosta pokladnih jahanja smo išli od razi naše konje da izvedemo iz štale i da pokažemo tu ljubav našu prema konjima. Od malena sam kod rođaka među konjima i jednostavno to je nešto ono što se rodilo sa mnom i volio sam ih od malih nogu i evo sad kad smo napokon uspjeli da naraste malo, jel da jašimo, onda smo krenuli evo jahati i ići na sve što možemo stići. Sa njom sam već mjesec dana. Tko je pleo te lijepe pleternice? Pa ja. Trebalo nam je dosta vremena. I hvala Bogu, pa je neko to organizirao. Recite mi malo inače kod vas, kod kuće, kako se tradicionalno obilježava uskrsni ponedjeljak? Pa ja, dođu djeca i čestitaju uskrs. Dobro, nekad se polijevalo, šta ja znam. I onda tucaju, daš im jaja ili pare i šta ja znam. I onda se tucalo. U Donjim Andrijevcima ovoga uskrsa sve bilo u znaku najmlađih. Organizirane su za njih zabavne igre, natjecanja i zečje utrke, a uživali su i u predstavi Tunja. Dašak atmosfere pogledajte u nastavku. Nosili su jaje u žlici, izbjegavali neke prepreke. Čini mi se da su neka jaja negdje i sakrivena, tako da vjerojatno će ih najmlađi morati pronaći. Ovo je bilo odlično, da bar i nastavite svaki uskrs. Što ste sve radili? Bili smo se igrali, slušali, naučili. Gledali smo predstavu, uživali i kad je došao Zeko, svi smo se iznenadili i bili smo sretni. Zeko, kako je danas bilo u Donjim Andrijevcima? Koji u svakome gradu i mjestu ima puno djece i baš sam uživao i igrali smo se u zečjih utrka.
I puno smo podijelili čokoladnih jaja. Nadam se da će djeca redovito prati zube, da se ne bi oštetili zubi od te slatkiša. Predstava Tunja rađena je prema motivima pjesme Antun Tun. To je jedna priča o životu jednog sasvim neobičnog dječaka i nekim njegovim avanturama. On izgubi svog najboljeg prijatelja i baca se u potragu za njime i na kraju sve to sretno završi. U Slobodnici je pak održana 20. po redu folklorna manifestacija Uskrsni ponedjeljak. Veliki jubilej domaćeg kulturno-umjetničkog društva Šokica došli su uveličati i brojni gosti iz Korača, Bebrine, Odvoraca, Gornjih Andrijevaca. Kako tradicija nalaže, prije samog početka nastupa u središtu Slobodnice odigrano je veliko zajedničko kolo. Počelo tradicionalno kolom na Krstopuću. Evo, prvi je, nadamo se da će biti uspješan. 20 je po redu, okrugli je, pa evo, ponos nam ga je održati. Kada prvo kažemo da je 20. manifestacija Uskrsa, Uskrsnog ponedjeljka u Slobodnici, to puno govori kolika je duga tradicija i ove manifestacije. Tu ja kažem, uvijek treba jedno reći veliko hvala i prijašnjoj garnituri i predsjedniku Stjepanu koji je prije bio dugi niz godina, a ono što nas vrlo raduje to je da evo jedna mlada ekipa ovdje u Slobodnici preuzela zajedno sa Josipom Maričevićem, gdje evo i danas evo ovdje vidite već koliko puno ljudi ima. Imamo preko 20 dječice i oni će danas predstaviti našu Slobodnicu. Mi odrasli smo u organizaciji ove godine i zadovoljstvo nam je što evo, imamo toliko puno djece i stvarno se javljaju nova dječica i ima mladih. Neki su se utorak vratili na posao, međutim nekima praznici još uvijek traju. Da je uistinu tako, svjedoče i prizori koje je početkom tjedna na glavnom gradskom trgu u Slavonskom Brodu zabilježila naša kamera. Odlučili ste, pretpostavljam, ovo lijepo vrijeme malo provesti vani? Pa da, sa unučadi, evo, da se malo prošetamo. Kako ste i proveli blagdan, jeste li bili s unucima, s obitelji? Jesmo, ugodno, da. Fino i sve je bilo dobro. Potvrđuje to i Antonio. Je li Zeko nešto donio? Bio si dobar. Da. Posljednju priliku za opuštanje iskoristili su i oni koji su se u Hrvatsku vratili samo za blagdane. Mi smo vani već, ja sam već 32 godine vani, djeca su rođena tamo, muž je došao isto, jel da? Evo jedino što imamo još mamu tu. Je li vama onda žao što evo dođu samo kada mogu doći? Mama bude pola godine tamo, a pola godine ovdje. Proveo sam blagdane sa svojom djecom. To je najljepše. Supruge nema, imam djecu, imam unuke, imam praunuke. Bilo mi je lijepo. Ja bih njima poželjela sve najbolje i najviše zdravlja. Zdravlja da nisu sami, da im djeca mogu, da im nije sila da tako odlaze od kuće puno. Da budu bar eto, za te praznike sa svom djecom. Da se drže. Sve najbolje. Sve najbolje i da izdrže. Valjda će biti bolje. Biće bolje. Sretan Uskrs. Županijski kazalištarci okupili su se na Uskrsni ponedjeljak kako bi održali 17. smotru kazališnih amatera. Ove godine na smotri su sudjelovala 3 brodska kazališta i jedno gostujuće iz Osječko-baranjske županije. Moram odmah na početku reći da mi je to strašno žao što je bilo toliko kazališta, toliko malo i što je zapravo sve 3 predstave Satiričko kazalište mladih imalo. Nekada je tu bilo i više od 10 predstava, no međutim ima tu i objektivnih i subjektivnih okolnosti, jer objektivno je što je Hrvatski sabor kulture taj festival kazališnih amatera Hrvatske razvojio na dvije strane. Žao mi je što su neka kazališta koja su stvarno dobro radila kao Nova Gradička, ne znam, u Staroj Gradički je bilo jedno odlično kazalište, jednostavno prestali s radom, ali to nije karakteristika ni Brodsko-posavske županije, svugdje u Slavoniji tako. Pred premijerno se igrao novi tekst satiričkog kazališta, nova predstava, dnevnik Adama i Eve po motivima pripovjetki Marka Twaina.
koje sam ja prilagodio dakle, za kazalište i pomogao u režiji. Inače, režirao je Morena Mijatović i to mu je prva režija i to mi je recimo izuzetno drago. Požeško-slavonska županija u petak je obilježila svoj dan. Proslavu je uveličao i dolazak premijera Andreja Plenkovića. Prilika je ovo bila za rezime, ali najavu novih ulaganja. Evo kako je bilo. Upravo na današnji dan 1993. godine održana je konstituirajuća sjednica Skupštine Požeško-slavonske županije, koja je kroz sve ove godine opravdala svoje postojanje i potvrdila ispravnost dalekosežne vizije prvog hrvatskog predsjednika dr. Tuđmana. Vizije koja je posebno naglašena u posljednjih nekoliko godina u kojima sadašnja vlada intenzivno radi na jačanju uloge hrvatskih županija. Svi smo sudionici u svim našim općinama, gradovima, da imamo velike projekte. Puno se radi, naravno uz veliku podršku i vlade, ali moram vam reći i uz jedno zajedništvo svih ovdje nazočnih gradonačelnika, gradonačelnica i načelnika naših općina. Drago mi je da smo kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem od početka mandata naše prve vlade, dakle sada već sedmu godinu, da osigurali značajna sredstva za regionalni razvoj, osobito razvoj ovoga kraja i o tome govore brojni projekti koji se realiziraju proteklih godina, bilo da su oni u poljoprivredi, infrastrukturi, gospodarstvu, socijalnoj politici, sve onome što smo učinili. U ovom trenutku, ako ćemo govoriti o konkretnim projektima, radimo tri velika projekta izgradnje sustava odvodnje i vodoopskrbe na području četiri velika grada na području Požeško-slavonske županije. Samo ti projekti su vrijedni preko 100 milijuna eura. Ulaganja su značajna i u kapitalne objekte vezano i za obrazovanje, vezano za predškolski odgoj, dakle za naše vrtiće, naše škole. Još jedan projekt iz prethodne financijske perspektive Europske unije koji se bliži svome kraju je i Dobra klima za turizam, kojeg više od tri godine provodi udruga Eko Brezna. Jedna od posljednjih aktivnosti na projektu je i u četvrtak u Požegi održana konferencija pod nazivom Ruralni turizam i klimatske promjene u Slavoniji i Baranji. Meni je osobno drago što je konferencija danas upravo na našem Fakultetu turizma i ruralnog razvoja. Teme koje ćemo danas slušati su upravo i teme koje naši studenti slušaju u okviru svojih kolegija, teme koje su vezane za teme obnovljivih izvora energije, digitalne i zelene tranzicije i općenito ruralno, održivo, digitalno, sve to nalazimo u našim sadržajima programa i enogastronomije i turizma, tako da mi je evo drago što ćemo dio primjera iz prakse koje radite vi na vašem projektu imati priliku podijeliti sa studentima. To nam je izuzetno drago zato što upravo jedan takav fakultet je jako značajan dionik čitavog ovog procesa podizanja svijesti o klimatskim promjenama u turizmu, pa smo evo u tu svrhu organizirali ovu konferenciju Ruralni turizam i klimatske promjene u Slavoniji i Baranji kako bismo zapravo dali jedan stručni doprinos ovoj temi i da bi zapravo vidjeli i kako se Fakultet turizma i ruralnog razvoja u Požegi nosi sa izazovima. A sada kultura. Već druga zbirka kratkih priča autora Marija Kovača ugledala je svjetlo dana. Predstavljena je ovoga tjedna u kući Brlić i brodskoj publici. Tekstovi ove zbirke sakupljani su 20 godina i inspirirani su životnim i radnim iskustvom, a tematski i žanrovski vrlo su šareni. Često me pitaju da li su priče pisane po istinitom događaju. One nisu sad neki dokumentarni, faktografski, osim jedne priče koja je baš dnevnički zapis koji sam zadržao nepromijenjen od prije više od 30 godina. Ostale su inspirirane nekim događajem, nekim detaljem kojim sam vidio, nekom grubom rečenicom ili ružnim događajem koji sam ja onda izmaštao u nešto veću prozu. Tako da ima svega i svačega. Pa, nadam se da će se publici svidjeti šta drugo. Sve sam to okupio u jednoj inventuri na jednom mjestu i vidio da imam dovoljno materijala da objavim izbirku. I onda sam to malo pročistio, neke ideje koje sam imao samo nabacane, razradio do kraja, napisao i ono što je prošlo, ajmo reći, moj grubi filter, sam odlučio objaviti u ovoj zbirci. Muzika.
A sada vijesti iz sporta ovoga tjedna izdvojili smo sljedeće. U prepunoj dvorani Vijuš naša ženska rukometna reprezentacija stigla je do uvjerljive pobjede od 31-18 nad Slovačkom i izborile su nastup na svjetskom prvenstvu. Dogovorili smo se da ćemo pokušati to riješiti u prvom poluvremenu, tako da mislim da i većinu utakmice jesmo riješili u prvom poluvremenu i onda još početak tog drugog poluvremena. I mislim da je u redu što je trener promijenio igračce i u redu da smo sve igrale, jer su sve cure zaslužile da igraju pred našim ljudima. Zaista smo odigrali odlično obrambeno, Goman i Teja u prvom većem dijelu i kasnije i Luce su odradili uz obranu strašan posao, a to nam je omogućilo puno polukontri i kontri. Već ste vidjeli da smo u poluvremenu mogli napraviti veću razliku, da smo tih nekih par kontri iskoristili, ali po konjenom konju se ne gleda u zube, ja sam izuzetno zadovoljen, izuzetno sretan. Bilo bi to sve od nas za ovaj tjedan. Ostanite i dalje uz naš program. Ugodan ostatak dana i doviđenja.